Dom za stare u Nikšiću, koji je nedavno otvorio vrata za korisnike, već se pokazao kao izuzetno prijatan i kvalitetan objekat za boravak. Za svakodnevnu brigu, njegu, kao i radno-okupacionu terapiju, zadužen je stručni tim, što je dodatni faktor koji doprinosi kvalitetu usluga koje pružaju. Ono što mogu da kažem jeste da je u domu obezbijeđena 24-časovna njega i zaštita medicinskih sestara i njegovateljica. Dakle, rad je smjenski i naši korisnici uvijek imaju njegu, pažnju i brigu od strane naših zaposlenih. Pored navedenih lica, sa našim korisnicima rade i stručni radnici, to su psiholozi i socijalni radnici koji svakodnevno, da kažem, pružaju podršku našim korisnicima. Cilj stručnog tima je da korisnicima dan bude ispunjen kvalitetnim sadržajima, da su uključeni u život doma kroz razne aktivnosti i radionice i u krajnjem da se osjećaju ugodno. Mi svakodnevno sprovodimo radno-okupacionu terapiju sa našim korisnicima. Dakle, tu su brojne radionice, kao što su, imamo dakle, slikarsku radionicu, novinarsku sekciju imamo, imamo dakle, rad dekupaž tehnikom, oni prave tu znači, različite predmete od drveta, gline, zapravo sve ono što oni žele i zašto pokazuju afinitete, mi prosto svakodnevno kroz rad sa njima pružamo i negdje je svima nama cilj da njima u domu bude lijepo i da svoje vrijeme zaista kvalitetno provedu ovdje. Topla riječ, briga, lijepo okruženje i bezbrižan kutak prve su asocijacije korisnika na osoblje i dom. Jedna od njih je Jelena Kovačević, koja je istakla da je u domu pronašla svoj mir i pozitivno ocijenila kvalitet usluga koje se pružaju. Šta za vas znači dom za stare? Pa spas. Spas za stare. Zaista. Imali oni porodicu ili ne? Mislim da je ovo spas za starije ljude. I vi bi preporučili svima dom svima za stare? Svima bih preporučila da se obrate domu za stare. Pa iako imaju porodicu. Porodica nema vremena. Hoće da radi, hoće u svojoj porodici ovako. Ako hoće, može da dođe da posjeti svoje najbliže, da im pomogne i tako. Po riječima Jelene Banjević, svi zainteresovani i potencijalni korisnici doma zahtjev mogu predati na dva načina, u Centru za socijalni rad ili menadžmentu Doma za stare. Mi imamo dakle spisak neophodne dokumentacije, među tom dokumentacijom dakle nalazi se izjava volje korisnika, to je ono što je najvažnije. Nijedan korisnik u ustanovu ne može biti smješten bez izjave volje. Također, pored izjave, potreban je zahtjev za smještaj. Potrebni su izvještaji ljekara specijalista, neuropsihijatra i interniste koji ne smiju biti stariji od 6 mjeseci. Također, potrebna je potvrda da osoba ne boluje od zaraznih bolesti. Ukoliko neko dolazi sa bolničkog liječenja, neophodan je negativan test na klostridium. Ono što je bitno kada je pitanju plaćanje, bitni su znači izvodi iz banke, odnosno iz fonda PIO analitička kartica, dakle sa svim primanjima i obustavama, kako bi naša financijska služba mogla da utvrdi stanje tačno na računima naših korisnika, kako bi uvidjeli da li oni zapravo mogu da imaju dovoljno novca da plaćaju uslugu smještaja. Javna ustanova Dom starih Nikšić odličan je primjer kvalitetne usluge smještaja starih osoba sa željom stručnog tima da postanu jedna od vodećih ustanova u sistemu socijalne zaštite.